Koji su najčešći uzroci otečenih otečenih očiju? Postoji nekoliko potencijalnih problema koji mogu dovesti do otečenih natečenih očiju, ali postoje i nekoliko krivaca koji su češći od ostalih. Alergije su općenito najčešći uzrok, a one će obično biti popraćene drugim simptomima, uključujući kihanje i drenažu iz oka. Još jedan čest uzrok je zadržavanje vode, koja se može pokrenuti metaboličkim procesima, određenim prehrambenim izborima, i prirodnim ciklusima tijela. Ponekad otečene natečene oči uzrokuju opća upala, bilo zbog neke vrste iritacije u samom oku ili upalne bolesti koja uzrokuje raširene simptome oko tijela. Većinu vremena otečene natečene oči nisu stvarno ozbiljno stanje. S obzirom na dovoljno vremena, oticanje će se uglavnom povlačiti i obično nema daljnjih komplikacija. Neki ljudi smatraju otečene kapke ozbiljnom kozmetičkom zabrinutošću, a za one pojedince shvatiti točno što uzrokuje oticanje na prvom mjestu može biti glavni prioritet. Otekle natečene oči obično su rezultat alergije. Upala očnih kapaka često je normalan dio alergijske reakcije koja može uključivati i drenažu nosa, kašljanje i prekomjernu proizvodnju suza. Ponekad takve alergijske reakcije mogu biti ozbiljne, a mogu uključivati oticanje jezika, blokadu dišnih putova i druge potencijalno opasne probleme. Međutim, obično dolaze iz manjih iritansa, a simptomi ne dosežu opasnu razinu kada su natečene natečene oči uzrokovane alergijom neki lijekovi mogu biti od pomoći a izbjegavanje odgovornih alergena je također dobra ideja ako je to moguće za pojedinca Kapci su jedno od područja gdje se ponekad pohranjuje višak vode tako da kada tijelo počne zadržavati vodu iz nekog razloga vrlo su vjerojatno otečene natečene oči na primjer ako netko pije previše alkohola, vjerojatno će patiti od dehidracije i tijelo će obično početi zadržavati vodu, što će vjerojatno dovesti do oticanja kapaka. Ženski ciklusi tijela također mogu dovesti do zadržavanja vode, a mnogi stručnjaci vjeruju da određeni prehrambeni izbori mogu učiniti tijelo zadržavanjem vode, uključujući prekomjernu potrošnju natrija. Ako je problem uzrokovan zadržavanjem vode, uzimanje dodatne vode ponekad može smanjiti oticanje. Upalne bolesti koje uključuju autoimuni sustav mogu uzrokovati nenormalno oticanje oko tijela, uključujući i kapke. Ako problem dolazi iz autoimune bolesti, često će se pojaviti i drugi simptomi, kao što su oticanje u drugim područjima i bol u zglobovima. Dodatni uzroci uključuju nedostatak sna, suhoću očiju uzrokovanu vanjskim djelovanjem vjetra i ozljede kapaka od stranih čestica.